ljubavni žar je Boži dar. Samo za njim čezne svež. Sandra Bagarić i Đani Stipaničev uz klavirsku pratnju Darka Domitrovića otvorili su 23. Osječko ljeto kulture. Trebao je to učiniti prvo utorak, pa onda sinoć najveći hrvatski ansambl narodnih plesova i pjesama Lado premijernom izvedbom programa Ladom po svijetu, ali nije. Iz organizacijskog odbora Oljka to su opravdali tako da nisu mogli osigurati na vanjskom prostoru uvjete u kojima bi Lado u vrijednim originalnim narodnim nošnjama na otvorenom pripremao koncert. Iako, kako smo se i sami jučer uvjerili, vrijeme nije lako prognozirati. Raspoloženje Osječana prema kulturnim sadržajima je. Raspoloženi su Osječani bili za Lado, te iako možda vrijeme nije lako prognozirati, zato postoje alternativna rješenja. Zamjenska lokacija za njihov nastup na otvorenju bilo je Hrvatsko narodno kazalište koje ne odgovara njihovim potrebama, pa se pitamo zašto se nije razmišljalo o nekoj od dvorana koje u gradu postoje. Bilo kako bilo, ovogodišnja manifestacija ponovno traje cijelo ljeto, do 2. rujna, i donosi 76 programa na 15 gradskih lokacija, čulo se na svečanom otvorenju. Kultura je živi organizam s puno lica. Tradicionalna ili suvremena, klasična ili moderna, u govoru, u pismu, u pjesmi ili plesu. Kultura uvijek pronađe pravi oblik, vrijeme ili mjesto. I osnažuje, čini nas prepoznatljivima. Osijek prepoznaju po baroknim spomenicima i secesijskim pročeljima, po velikim umjetnicima, svjetskim izložbama i važnoj glazbi. Po divnoj publici. Prepoznaju nas i kao dobre goste, ali ja bih rekao da nas još bolje prepoznaju kao dobre domaćine. U ovo vrijeme kada znamo i svi su putevi manje više otvoreni prema moru, jer je jedno vrijeme godišnjih odmora. Osječko ljeto kulture sa svojim programom potrudilo se pozvati upravo ljubitelje kulture iz cijele Hrvatske, ali i ljubitelje kulture i umjetnosti iz inozemstva. A domaći i strani ljubitelji umjetnosti prvog dana su mogli uživati i u izložbi Dubravka Matakovića, jednog od glavnih protagonista hrvatske strip scene, a koja je otvorena u Muzeju likovnih umjetnosti. Izložba pruža uvid u dosadašnje Matakovićevo stvaralaštvo, ali i donosi recentne ilustracije koje je umjetnik napravio posebno za ovu prigodu. Osječko ljeto kulture donosi sadržaj za najmlađe u sklopu Oljkića, koji se nakon odgode otvara u subotu u 11 sati u Kulturnom centru.